Evo nas na selu Sveti Juraj, znači vi ste 24 došli u posjetu gospodinu Jakovčiću, on nas je pozvao, ili kako nas je prozvao, šlep služba Istra 24, došli smo vidjeti selo koje ne prodaju, dobili smo informaciju da se selo prodaje za 5 milijuna eura, pa smo došli malo to posnimiti, a za ovaj petak pripremamo jednu detaljnu rekapitulaciju načina na koji je on došao do sela i kako ga je opremio. Tako, čitajte nas u petak na Istra24.hr. Pozdrav svima.